Banke u finalu Lige evropskih prvaka. U finalu koje su Splićani dugo priželjkivali, mi naravno zajedno s njima, a jučer su ga hrabrom borbom protiv Posilipa i izborili. Barać. Lopta je kod Đogaša. Bošković. 15 sekundi do kraja napada. Daleko su odgurali igrači Bečeja i igrača Splitske banke, a sada je sviran tamo prekršaj jednom od igrača s bijelom kapicom i ostaje 0-0. Napad ima Bečej, Veljko Uskoković, jugoslavenski reprezentativni kapetan. Vasović, Jugoslav Vasović, i sada Vasović gubi loptu i spada mu ravno u ruke Splitskoj banci, ravno u ruke sada Draganu Rebiću. Alen Bošković. Bošković gleda, procjenjuje može li dobaciti loptu tamo do Sarića, nije uspio, nije htio riskirati. Barać. Ponovo bez pravog ulaska u sredinu igrači Splitske banke, ipak sada lopta prema Nađu. Prekršaj nad Nađem, 9 sekundi do kraja napada, mora Nađ nekom dodati loptu i sada se Nađ odgurivao, ovdje kraj njega je bio Predrag Zimonjić. Još jednom napad bez udarca prema golu. Počelo je teško, počelo je vrlo komplicirano za obje ekipe. Veljko Uskoković. Velika bitka u sredini i lopta je ipak ušla u gol. Ipak je lopta ušla u gol Laslo Tot. 1-0 za Bečej. Jedna čudna lopta, Tot se ovdje dugo, dugo borio, isplivao i onda ispod ruku svog pratitelja, ispod ruku Dragana Rebića, ubacio loptu u gol, bio to Samir Barać uz njega. 1-0 vodi Bečej u finalu. Igra se 4x7 minuta. Jučer Bečej bolje od Dinama, 8-4. Splitska banka bolje od Posilipa, 7-6. Alen Bošković. Teško lopta ide od igrača do igrača Splitske banke. Odlično za sada postavljena zonska oprana plavih. Prvo isključenje za Aleksandra Ćirića. Igrač više za Splitsku banku. To je sada veliki moraš na ovome da se iskoristi. Teo Đogaš, najbolji strelac Splitske banke. Pa onda do Barača, Alen Bošković. Može li ta lopta prema golu? Može li ta lopta... I može, može, i tekako može. 1-1. Višoslav Carić, 1-1. Igrač više iskorišten. Svaka situacija s igračem više će biti za Splitsku banku veliki pritisak, velika zapravo mogućnost da se realizira, jer takve prilike se u igri protiv snažne momčadi Bečeja, to treba odmah reći, uigrane momčadi Bečeja, ne smiju propuštati. Odlična lopta sada ponovo u sredini prema Totu, međutim na mjestu obrana Splitske banke. Dragan Rebić. 3 minute igre utakmice, 1-1. Bošković. Ide prema njemu Barać, ne bi li dohvatio tu loptu. Barać, Bošković, sve se to događa tamo negdje na 10 metara od gola. Sada Oreb je na 4 metra, ali u koso. Teo Đogaš, odmah iz prve udarac Teo Đogaša. Međutim, visoko podignuta ruka Jugoslava Vasovića. Novi napad Splitske banke. Oreb, Bošković. Sredina je to za Romana Polačika. Isključenje za Nebojšu Milića. Drugi put igrač više. Drugi put vrlo bitan trenutak za Splitsku banku. Ako sada u početku utakmice uspiju te situacije iskoristiti, Splićani se mogu nadati ukupnom dobrom rezultatu. Teo Đogaš niti jučer, niti danas nije uspješan s ove pozicije.
ali sad se barem od ruku Aleksandra Šoštara odbilo van. I sada jedna sjajna lopta u sredinu prema Mariju Orebu. I takve se situacije, kažem, moraju iskoristiti. Dva Splitska banka, jedan Bečaj. Jučer je Aleksandar Šoštar, zašto? Da i tu rečenicu završim, zašto se mora iskoristiti. Aleksandar Šoštar je jučer protiv Dinama branio maestralno. S igrači manje, Beće se branio gotovo kao da ima igrača više. Čak i četverac uspio braniti Šoštar, tako da upravo ovim početnim trenucima utakmice bilo bitno u ove dvije situacije s igračem više pokazati da Splitska banka ima realizatore, da ima mogućnosti zabiti gol. Isključen je igrač Splitske banke, Višeslav Sarić, igrač više za Bečaj. Bez realizacije, lopta je tamo udarila u bove, ali je još uvijek za Bečaj. Kakav pogodak! U ovakvi se pogodci ne smiju primati u finalnim utakmicama. Aleksandar Šapić, najbolji strijelac Bečaja, najbolji strijelac Lige prvaka, 25 pogodaka u ligi, ne računajući jučerašnje dva i danas ovaj treći. Aleksandar Šapić, silovito. Pogledajte to još jednom pored Dragana Rebića, 2-2. Barač, prekršaj nad Baračem. Tu sada i Kunac. Barač. Može li uopće ta lopta u sredinu? Može. I još jedno isključenje, ovog puta za Nedeljka Rodića. Barač, Bošković. Barač. I Šoštar na mjestu. Sudac na liniji pokazuje ono što sam i ja vidio, da je Šoštar dodirnuo ovu loptu. Nisam vidio usporeni snimak, možda je to tamo bilo razrađeno. Italijani su napravili jedan zanimljiv eksperiment ovdje na komentatorskim mjestima, ne samo i u smještaju ekipa. O onom čem sam jučer razgovarao i sada igrač više i treći put iskorišten, Teo Đogaš. Teo Đogaš, prvi njegov pogodak. Ali u ovom trenutku bitan, važan, itekako važan, 3-2 za Splitsku banku. Teo Đogaš. Kažem, eksperimentiraju cijelo vrijeme Italijani, ekipe su smjestili u jedan motel, više svratište, prozori gledaju direktno na cestu i to samo 2-3 metra udaljeni, nema klima uređaja i tako dalje. A eksperiment na komentatorskom mjestu je da ja i novinar Jugoslavenske radiotelevizije sjedimo gotovo jedan drugom u krilu, imamo samo jedan monitor i eto, pokušavamo se u ovakvim situacijama snaći i odraditi svoj posao kako najbolje možemo. A sada velika greška u obrani Splitske banke. Velika greška, Jugoslav Vasović 3-3. Ovo se, ovakve se greške ne smiju događati i na to je upravo upozoravao Dragan Matutinović, da se takve greške ne smiju događati, jer takve su greške najopasnije. To su ti suvišni golovi iz poluprilika ili iz nikakve prilika, kada je odlično primijetio tamo u sredini Vukanić, čini se da je to bio, da je Jugoslav Vasović potpuno sam. 3-3. Prva četvrtina, 1 minuta, 25 sekundi do kraja te prve dionice od 4 utakmice. Oreb. Kunac. Oreb. Suci, nisam rekao, Luis Silero, Richard Papazian. Iskusni u ovom trenutku. Otima obrana Beća loptu nađu. Imaju, sad čini mi se, malo i prednost igrača više negdje u ovoj poziciji. Ali ipak su se vratili svi igrači bijelim kapicama na svoja radna mjesta, rekao bih. I
Isključenje, igrač više za Bečej. Isključenje je Mario Oreb. Da upišemo Orebu prvo isključenje. Igrača više, imaju igrači Bečeja drugi put. Prvi jedini put do sad su ga iskoristili. Drugi put nisu. Na mjestu Dragan Rebić. Sad je bio Dragan Rebić na visini zadatka. Obranio je ovu tešku loptu. 3-3 ostaje. Prvi dio, vidite sami, 20 sekundi do kraja prve četvrtine. Teo Đogaš potpuno sam na lijevoj strani. Traži loptu. Međutim, Bošković sada jedan suvišan udarac. 5 sekundi je do kraja četvrtine. Neće niko, naravno, plivat za tih 5 sekundi prema golu Dragana Rebića, nego će na ovaj način pokušat završiti prvu četvrtinu rezultatom 3-3. Poveli su Jugoslaveni golom Lasla Tota, izjednačio je Višeslav Sarić, poveli su Splićani golom Marija Oreba, pa onda na 2-2 Aleksandar Šapić, 3-2 Teo Đogaš i 3-3 Jugoslav Vasović u onoj jednoj, rekao bih, nažalost, propuštenoj, prodanoj situaciji Splićana u kojoj nisu dobro postavili obranu. Na početku ću još jednom ipak morati citirati talijanske kolege novinare koji su jučer prije utakmice s Posilipom onako na jedan svoj lagano, cinično, satiričan način napisali da su Splićani ovamo došli, ovdje u Napolj došli učiniti nemoguće, prvi put nastupiti uopće u Ligi prvaka i odmah pobijediti. Splićani, eto, na neki način su ih 50% demantirali pobijedivši jučer aktualnog evropskog prvaka Posilipo, ali ova utakmica, moram to reći, je možda i teža, jer Beče je upravo ovdje na ovom bazenu u svojoj skupini, znači u plavoj skupini, bio bolji od Posilipa. Doduše, u uzvratnom susretu koji je Beče igrao u Ateni je Posilipo pobijedio, ali je Beče već tada dokazao da je jedna sigurna, čvrsta, uigrana, dobro koncipirana momčad sa sjajnim pojedincima, odličnim strijelcima, Aleksandrom Šapićem, vidjeli smo sad i Jugoslava Vasovića, tu su i Mesaraš i Vince, tu zaista puno, puno strijelaca, jedan odličan golman, sjećamo se naravno Aleksandra Šoštara, koji je na vratima igrača u ovoj utakmici u plavim kapicama. Goran Rađenović, trener Bečeja, odlučio se na jedan veliki eksperiment u ovoj utakmici. Naime, igra bez rezervnog golmana. Umjesto Šefika u igri je, odnosno na rezervnoj klupi, sjedi Ištvan Mesaraš. I ponovo plavi, ponovo Bečej prvi do lopte. Druga četvrtina, drugih 7 minuta, 3-3 je. Zimonjić. Šapić. Lopta prema Ćiriću. Opet Zimonjić. Mijenja sad Matutinović nekoliko faza igre sa striktnog pokrivanja, sa presinga igra zonu i obratno. Teška lopta za Dragana Rebića. Rekao bih, na sreću samo lopta iz sa strane, jer bilo ovo zaista neću reći neočekivana, nego ću reći vrlo teška, neugodna lopta. Novi napad za plave. Vince. Zimonjić, Predrag Zimonjić, pa onda Krstonosić. Zimonjić, još jednom lopta. Kako se ovo događa, ljudi moji? Pa kako se ovo događa, Laslo, to kao da je u svom privatnom bazenu, daje golove ovdje, probija se, uplivava, nikoga ne čuva. Pa Koli je bio uz njega, Oreb je tu bio, ko još? Bio je to pod vodom, izborio se za tu loptu, ubacio ju u gol, aj. Dva puta gol, potpuno bez veze u golu u mreži Splitske banke. Višeslav Sarić ima loptu, pa sada za Boškovića. Burburan. Sarić uplivava unutra, pokušaj preko Đogaša do Sarića, ipak nije uspio, 10 sekundi do kraja napada, ponovo će to biti lopta negdje uludo, čini mi se, bačena. Tri igrača su otela loptu, Nađu.
4-3 vodi Bečej na početku druge četvrtine. Aleksandar Ćirić. I on je trenutačno u reprezentaciji. Puno igrača ovdje ima koji su bili u reprezentaciji. Bilo Jugoslavije, bilo Mađarske. Sada samo tri aktivna. Tri sekunde do isteka napada za Bečej. Lopta za Splitsku banku. Matutinović za sad relativno smiren, bez neočekivanih, recimo to, izmjena ili nečeg poskakivanja sa strane, ali ona dva gola nisu nikako smjela dopustiti igrači u obrani Splitske banke. Prekršaj za Splićane. Isključenje ipak za Zimonjića. Prvo njegovo isključenje. Prvi put igrač više u drugoj četvrtini za Splitsku banku. Burburan prema Đogašu. Znaju svi dobro za Đogaša. Tu ga se čuva. Lopta se odbila od vratnice. I nema pogotka. Sada niti pogodak s igračem više. A sigurno brzo. To je isto jedno od oružja Bečeja, Balaševince po desne strani, ipak sačekao je svoje suigrače, Aleksandar Ćirić. Milić, Vasović, pa onda sada opet i malo sreće sad za Rebića. Vratnica se vratila od malo prije Splitske banke, sad i udarila u Rebićev rub vrata, ide Splitska banka. Bošković. Hoće li iz prve, kako je krenuo, hoće. Ali od Šoštara lopta ponovo za napad Splitske banke. 35 sekundi napada, 3,5 minute do kraja druge četvrtine. 4-3 vodi Bečej. Beče ove godine dopisom proglašen prvakom Jugoslavije. Naravno, u Jugoslaviji se prvenstvo ne igra. Isključenje igrač više za Splitsku banku. Peti put igrač više. Do sada tri put iskorišten. Đogaš. Niti ovo neće u mrežu Aleksandra Šoštara. Sada je ponovo sami, potpuno sami u kontranapadu, iznimno brzom kontranapadu i naravno da samom pred golom Aleksandru Šapiću nije bio nikakav problem ovo ubaciti u mrežu. 5-3 za Bečej. 2 minute 54 sekunde do kraja prve polovice utakmice. U igri je sad Jajić, odmorit će se na trenutak Roman Polačik. Tu je negdje, jest i Nađ. Dva gola prednosti za igrače Bečeja. Ide Sarić. Bošković. Lopta je još uvijek od Boškovića, od njega kreću sve akcije, ali ne prema nazad valjda. Sarić, Bošković, 15 sekundi do kraja napada, traži pogledom u sredini, isključenje i pogodak. Pogodak! Odmah je iskoristio svoju situaciju Aleksandar Nađ. Čak niti ne znam ko je bio isključen od igrača Bečeja, Rodić njegovo drugo isključenje. Odmah su iskoristili igrači Splitske banke svoju situaciju, svoju priliku s igračem više i sada su smanjili na pogodak prednosti za Bečej. 5-4 je, 2 minute 30 sekundi do kraja prve polovice utakmice. Lop
lopta je kod Uskokovića. Pa sada Rodić. Od Rodića ponovo kreće napad. Nema prave situacije u ovom trenutku za napad Bečeja i vidjeli su u sredini, čini mi se, Šapićev prekršaj i sada jedna dobra situacija za Splitsku banku. Ulazimo u posljednje dvije minute druge četvrtine. Splitska banka ima napad, ima gol manjka od Bečeja. Oreb Bošković, odnosno nije to Oreb, to je Jajić. Bošković. Ponovo guraju i to dobro drže u obrani sada plavi igrači, igrača Splitske banke i na vrijeme skače, na vrijeme od tima loptu nađu Nedeljko Rodić. Minuta i pol. U kontra je već daleko naprijed tamo Vukanić, međutim Oreb sad pazi, Oreb sad gleda, upozorio je Matutinović urlikom zapravo da Vukanić ide u kontru, čim je oteta lopta u sredinu nađu. Mesaroš. Mesaroš ipak dodirnuje loptu rukom Dragan Rebić. Minuta i 7 sekundi do kraja druge četvrtine, vidite samo završnicu tog udarca. Novi napad za Bečej. Čeka Papazijan da se igrači smire, postave. Rodić, pa onda Mesaroš. Isključen je netko, Oreb. Igrač više za Bečej. Opasna situacija. I lopta vani. Loptu je ispred ruku visokog Vukanića izbacio za centimetar viši Barać. Igrač više Bečeja. To je vrlo opasna situacija. Još uvijek imaju gol prednosti. Završnica je druge četvrtine. Odlično na mjestu je bio Bošković. Još jedno isključenje sada za Splitsku banku. I Dragan Rebić brani. Dragan Rebić brani. Dva isključenja za redom za Splitsku banku. Boškovića, prvi put Oreba, drugi put. Obranili su se posljednjih 10 sekundi druge četvrtine. Morat će brzo realizirati ovaj napad ukoliko bilo što žele učiniti. Bošković će vjerojatno odavde s 10 metara udariti, ali bila je to pokušaj jedne akcije da se doda nađu koji bi se vinuo iz vode i pokušao skrenuti loptu. Zadnje 3 sekunde Aleksandar Šoštar dodat će nekom od svojih igrača koji ima jak udarac, Jugoslavu Vasoviću. I vratnica Dragana Rebića. Završetak, polovica utakmice, 5-4 vodi Bečej. Bečej došli iz plave skupine u kojoj su igrali s Posilipom, sa Vašutašem i Vuljamenijem. Bila je ta skupina u kojoj se nije do samog kraja znalo kako će i ko će zapravo igrati u Ligi prvaka u završnici među 4 najbolje momčadi. U zadnjem kolu je sve odlučeno. U zadnjem kolu su se za prvu i drugu poziciju izborili Posilipo na prvoj i Bečej na drugoj poziciji. Splitska banka je imala ipak nešto lakši posao. Vrlo su ozbiljno krenuli u tu ligu. Ostvarili već na početku jedan sigurni plasman. I na kraju završili na drugom mjestu s istim brojem bodova kao i Dinamo. S 5 pobjeda i jednim porazom. Dinamo je poražen u Splitu, a Splitska banka je jedan težak poraz doživjela u Moskvi. Upravo zbog tog međusobnog odnosa je Splitska banka bila druga. Igrala jučer protiv Posilipa jednu čvrstu, tešku utakmicu. Napornu utakmicu, ostalom bio je isključen i Roman Poloček odmah u prvoj četvrtini. Morali su odigrati cijelu utakmicu bez njega. A sada je na Splitskoj banci još jedan pritisak, još jedan, rekao bih, dodatni otežavajući
moment, jer Splitska banka prvi put igra, koliko god u ovom trenutku mi to izbjegavali, koliko god se već sastali klubovi iz Hrvatske i Jugoslavije, za Splitsku banku ovo je ipak prvi susret sa klubom iz Jugoslavije. A s druge strane, Beč je već tri put do sada igrao s Mladosti, tri put je poražen doduše, ali nema više barem tog dijelića, malog dijelića pritiska. Istječe potpuno napad i nema naravno nikakve prave realizacije Splitske banke. Ide i kreće Aleksandar Šoštar u napad za Bečej. Treća četvrtina, trećih sedam minuta. Vasović. Čirić. Ponovo do Vasovića. Čirić. Lopta je do Uskokovića. Vasović. Sada i Splitska banka igra dobru obranu. 6 sekundi do kraja napada. Ponovo lopta u sredini. Ponovo igrači Splitske banke ne uspijevaju zadržati Tota. I sada prekršaj Jugoslava Vasovića. Lopta za Splitsku banku. Burburan. 5-4 vodi Bečej. Treća četvrtina. Burburan ide sam. Prekršaj je to za isključenje. Isključen je Šapić. Prvo isključenje. Igrač više za Splitsku banku. Barač. Burburan. Gol Burburana. 5-5. Početak treće četvrtine. Bitno je ne pustiti Beče da se odlijepi. Bitno je zadržavati malu razliku po mogućnosti u svoju korist. Naravno. Zimonjić. 5-5 je. Teška. Nema tu neke ljepote, nema tu nekih prekrasnih dodavanja. Ima samo grešaka koje se kažnjavaju. Zimonjić. Šapić. Opasni Šapić. Jak, silovit, munjevit udarac. 10 sekundi za napad. Sredina, Tot. Hoće li to... Tako je isključenje. Četverac, osobna greška je to za Polačika. I četverac za Bečej. Veljko Uskoković. 5-5 je. Dragan Rebić protiv Veljka Uskokovića. Dragan Rebić brani! Je li to taj trenutak? Taj trenutak, mali trenutak prednosti možda za Splitsku banku. Obranjen je četverac. Naravno, lopta je za Beče jer je od ruku Dragana Rebića odbijena iza gola. Novi napad, sad se valja obraniti. Velika bitka, tamo Čirić još uvijek ima loptu, pa Šapić. Dug je to napad, dugo još ima vremena za ovaj napad. Odnosno Vasović, pa Čirić, pa Šapić, sve se događa tu negdje na 10 metara od gola. Ulazi sada Čirić unutra, odnosno uplivava Aleksandar Šapić, Čirić je ostao vani. 10 sekundi za istijek napada. Polako se već povlače igrači u plavim kapicama. I Šapić radi prekršaj u napadu. Sada Matutinović pokazuje polako dugi napad. 5-5. Obranjen je to četverac. Ide tamo Nikša Jajić po desnoj strani. Samo ne brzo pleto izgubiti loptu. Bio je sam u sredini Višeslav Sarić. Međutim, ide na duži napad. Vraćena je lopta u sredinu. Tamo do Burburana, pa Jajić. Dobro je postavljena obrana plavih. Burburan, 10 sekundi do kraja napada. Morat će neko udariti tu loptu prema golu. Burburan, da li sa 12 metara?
A ravno u ruke, ravno u ruke Predragu Zimonjiću. Nije iskorišten napad, 5-5, ali obranjen je četverac. 3 minute, 40 sekundi do kraja treće četvrtine. Traži loptu, dobijaju sada Aleksandar Ćirić. Šapić. Isključen je Jajić i traži trener Goran Rađenović timeout. Znaju onda je ovo bitan dio igre, ova treća četvrtina. Rezultat 5-5, sad će naravno iskoristiti svoje pravo da sve svoje igrače postavi najbolje moguće. Gotovo, ne gotovo, nego jedan, dva, trojica novih ulaze sada u igru. Tu su naravno i najiskusniji, najkvalitetniji Vukanić, ostaje li Šapić, naravno svi oni koji mogu dati zgoditak u situaciji s igračem više i u situaciji u kojoj će Aleksandar Šoštar krenuti s centra, u kojoj će 20 sekundi imati loptu više igrači Bečeja. Milić, Vasović, Milić. Sad su se rasplivali, tako i treba, tako treba igrati s igračem manje. Rasplivano, visoko, brzo, samo da ne ostane neko u sredini sam, to je najopasnije. Dobro plivaju, odlično plivaju sada igrači iz Splitske banke, još nekoliko sekundi su s igračem manje. Evo ga, Milić ima loptu. Od koga li se odbila? Od nekoga sa bijelom kapicom lopta. Još jedan napad, ali neiskorišten igrač više Bečeja. Bečejev je to bio peti put s igračem više, samo jedan put iskorišten. Jučer je po sili pa imao 9 puta igrača više protiv Splitske banke, samo jedan pogodak su postigli. Još jednom igrač više za Bečej. I još jednom se brane igrači iz Splitske banke. Isključen je, samo da i to uvedemo, Višeslav Sarić. U teška pozicija, otvoren je sada put ovdje i Vasoviću. Sve snažni pucači, Milić. Precizni, jaki pucači, treba to sve pozatvarati. Ovo se nije moglo, ovo se, nažalost, nije moglo. Aleksandar Šapić, iskorišten je igrač više 6-5. Treći pogodak Aleksandra Šapića u ovoj utakmici. Visoko je skočio iz vode. 6-5. Pokrivao je Dragan Rebić sebi bliži kut. Naravno, opasnost je bila od direktnog izravnog udarca prema golu. Bečej ima prednost od jednog pogotka. 2,5 minute do kraja treće četvrtine. Burbura, Oreb, ponovo Bečej dobro postavlja obranu, ponovo je teško dodati loptu i ponovo naravno se ništa ne vidi jer je gol, Aleksandar Nađ, 6-6. Ovdje se svi šeću ispred komentatorskih pozicija, treneri, kamermani, suci, ali Aleksandar Nađ, evo pogledajmo to još jednom, sada se vidi na monitoru, 6-6. Bilo je to s igračem više, Nedeljko Rodić je bio izbačen, treće isključenje Nedeljka Rodića, Nebojša Milić. Pre njega je Oreb, kapetan Splitske banke. Šapić, lopta šeće s jedne strane na drugu. Jučer su izluđivali obranu Dinama na taj način igrači Bečeja. Moskovljani jednostavno više nisu znali tko će pucati. Danas Splitska banka puno
bolja formacija, rekao bih, u obrani. Sad već istječe napad, sad se valja obrane. Već su tri igrača otišla napred i brani Dragan Rebić. Brani jednu bitnu loptu Dragan Rebić. Ide Alen Bošković, pričekuje Alen Bošković, otpliva je do polovice pa se počeo vraćati i sada nema napada, nema kontranapada, ali ima napada za Alena Boškovića. Sve je smireno, Barač 6-6. Oreb, minuta i 10 sekundi do kraja četvrtine. Oreb, 7 sekundi do kraja napada. Ot, imaju loptu igrači u plavome, ali samo na sekundu. I istjekao je napad Splitske banke. Šoštar na sredinu u ruke Balaša Vinca. Ne, to je Vasović, gledan u sredini je u jednom trenutku bio potpuno sam Šapić, međutim primijetili su ga igrači u bijelim kapicama, pokrili su ga. Uz njega je Burburan. Krstonosić. Dobro, brani Rebić. Time out na isključenje broja 4 Gorana Krstonosića. 19 sekundi do kraja treće četvrtine. 6-6. Vidjeli ste i sami utakmicu u cijelom njenom tijeku. Teška, teška utakmica u kojoj se traže pogreške protivnika, u kojoj je Bečej dvije pogreške obrane Splitske banke iskoristio, u kojoj je Splitska banka za sad održava poravnat rezultat i u kojoj sada priprema Splitska banka situaciju u kojoj bi mogla s igračem više steći i tu toliko potrebnu u ovakvim utakmicama prednost od jednog pogotka. 19 sekundi do kraja četvrtine. Igrač više za Splitsku banku. Treći put u trećoj četvrtini, znači 9 ukupno. Krenuo je napad. Bošković. Pa Polačik na desnoj strani. Polačik, Bošković. Oreb. Burburanovu loptu su zaustavili igrači u plavim kapicama. Potopili su Polačika. I što sad suci vide? Vide kraj treće četvrtine. Vide kraj treće četvrtine, neiskorišten igrač više. Burburanova lopta, pogledamo to još jednom. Zaustavio je neko od plavih igrača, Polačik je bio tu, međutim trojica su ga omela, trojica su ga spriječila da završi ovaj napad. I u posljednjih 7 minuta ući ćemo sa rezultatom 6-6. Posljednjih 7 minuta pripremio je Dragan Rebić loptu, pripremio je sve da se u posljednjih 7 minuta krene, da se pokuša izboriti ono što nikome nikad u Kupu prvaka nije uspjelo, da nastupi prvi puta, da se uopće izbori. Prvi puta prošle godine igrači Splitske banke prvaci Hrvatske, prvi put u Ligi prvaka, prvi put na Final Fouru i vidjet ćemo za 7 minuta što će biti. Treći put uspješni igrači u plavom. Treći put prvi počinju napad u četvrtini. Zimanić. Vasović, Jugoslav Vasović. Tamo je Uskoković. 10 sekundi još ima da napad Bečeja. Vasović, 5 sekundi, lopta preko gola, van, napad Splitske banke. Ne znam samo gdje su našli onog suca sa strane Rebićevog gola, pa taj pojma nema kad i kome treba dodati loptu, ali dobro, za sad sve ide. Ukro je barem 2 sekunde napada Splitskoj banci, 10 sekundi do kraja napada. Iz daljine još jedan napad za Splitsku banku.
brani Aleksandar Šošter. Sa strane Petar Trumbić. 6 minuta do kraja utakmice. Ili do produžetaka ukoliko ovako ostane. Oreb. Trumbić. Čeka Trumbić da se neko otvori, da se neko oslobodi, da se ukaže prilika. Ima još 15 sekundi za napad. Znači, tamo tone, potopljen je, nema šanse da ispliva. Burbura. Još jedna lopta za Splitsku banku. Brani Šoštar. Sada pressing Splitske banke. Dva puta se lopta odbijala, išla za njih nakon sekundi za napad i sada kontrafaul Splitske banke, lopta za Šoštara. Time out nakon isključenja nekog od bijelih igrača, Trumbića. Još jednom igrač više za Bečej. Igrač manje za Splitsku banku. 5 minuta i 13 sekundi do kraja utakmice. Što još zapravo i može reći Dragan Matutinović u ovakvoj situaciji? Osim pozvati se na apsolutnu koncentraciju, na plivanje svim snagama, na držanje protivničkih opasnih pucača, koliko god je to moguće. Krenuo je napad Bečeja s igračem više. 6-6 je. Tek nešto više od 5 minuta do kraja utakmice. Bitni su ovo trenuci. Šapić brani Rebić, pa neće valjda ponovo netko od plavih uplivati, neće. Pa ponovo je bio tamo blizu Tot, ali bez rezultata. Obranili su se svi igrači manje, igrači Splitske banke. Ide Alen Bošković po desnoj strani, ali nije uspio proći pokraj Nebojše Milića. Barač. Oreb. Šapić i Polačić, vidjeli ste na trenutak borbu u sredini. Isključenje, igrač više, Uskoković vani na 20 sekundi. Igrač više za Splitsku banku. 4,5 minute do kraja utakmice. Ima li neko da se usudi uopće uputiti udarac? O, Bošković. Gol! Gol! 7-6, iskorišten igrač više, pogodak Samira Barača, 7-6. 7-6, ima i ovdje navijača Splitske banke, osim onih prijatelja, poznanika, djevojaka i supruga, ovdje su, a to valja reći, hrvatski veleposlanik u Italiji, gospodin Davorin Rudolf, ovdje predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora, baš nasuprot mene, evo ga sjedi tamo, gospodin Anton Vrdoljak, već ima napad. Šapić. Jugoslav Asović. Lopta natrag. Otimaju, ne, samo na trenutak, na sekundu, 10 sekundi za napad. Jugoslav Asović. Ide, vraća se lopta do Milića, taj ima razoran udarac. Ide u sredinu do Tota. Osobna greška Višeslavu Sariću, njega više nećemo gledati u utakmici. Igrač više za Bečej. Vasović. Vasović traži svoju poziciju, pa onda Milić. Vratnica, pa neće, valjda, ponovo greška u obrani. Pa ponovo su dopustili da Aleksandar Šapić dođe do lopte, igrač iz Splitske banke, i ponovo Aleksandar Šapić. Četvrti put u susretu koristi svoju šansu, izjednačava na 7-7. 7-7, 3 minute, 20 sekundi do kraja napada. Pogledamo tu situaciju, još jednom bila je vratnica. I onda Šapić iskorištava
Ipak se ta lopta odbijala poput biljarske kugle, ajde, možda malo ipak s ove moje pozicije to izgledalo drukčije, sad na usporenoj snimci, ipak Barač nije ju vidio, Šapiću je sjela jednostavno na ruku i 7-7. 3 minute do kraja susreta. Prekršaj, pa to je jasno, prekršaj. 4 metra. Koli će biti taj koji će to pucati? Burburan. 4 metra za Burburana, osobna pogreška za Milića. Njega nećemo gledati više u susretu. Ne, ipak Alen Bošković. Ja sam mislio da je Burburan nešto promijenilo u Splitskoj banci, ali Alen Bošković je taj koji puca četverce za Splićane. 2 minute, 57 sekundi do kraja. Alen Bošković, 8-7! 8-7 Alena Boškovića s 4 metra. 2 minute, 57 sekundi do kraja. Ovo je finale Lige evropskih prvaka. Teška utakmica. Do golova se dolazi iznimno teško, gotovo nemoguće. Mora se puno toga poklopiti, pogriješiti mora neko i onda tek dolazi do golova. 8-7 vode Splićani. 2 minute, 50 do kraja utakmice. Napad ima Bečej. Vasović. Zimonjić. Lopta u prazno. Nisu vidjeli bijeli igrači. O čem se radi? Odgurnuo se. Potopio je Jugoslav Vasović. Igrača koji je bio kraj njega. Aljošu Kunca. I napad za bijele. Mirno, smireno. Bez kontre. Jer nema kontre. Prebrzi su igrači Bečeja. Odlično se vraćaju. Savršeno gotovo postavljaju. I iznimno je teško izboriti se za poziciju za gol. Sada po desnoj strani, Aljoša Kunak, 8-7, 2 minute, 20 sekundi do kraja utakmice. 17 sekundi do kraja napada, Orev. Gol prednosti za Splićane, ali 10 sekundi do kraja napada. Jedan suvišan udarac, rekao bih, kao da ga je izbacio vana, ne, kao da ga je poklonio. U zadnjih 10 sekundi Aleksandru Šoštaru, međutim sada se valja obraniti. Aleksandar Šapić, pa taj znao svaku da udariti. I još jednom se lopta odbila do igrača u plave kapici. Ali moram reći, Mari Oreb u ovom trenutku na pravom mjestu pratio je, gledao je, nemoguće da se 5 puta odbije na ruku plavom igraču. Zaista je to nemoguće. Minuta 37, vidite i sami. Do kraja utakmice! Kakva greška u napadu! Alen Bošković ispustio je loptu i sada ide kontra. Ide kontra plavih, ide kontra Bečeja. Tamo po desnoj strani ide Predrag Zemljić. Od ovog se valja obraniti. Brži su njihovi napadači. Dva su plava igrača napred. Još kad ne bi bilo ovog snimatelja da se vidi nešto, onda bi... Ali dobra je, tamo je zadržan, lopta je kod Vincea i neće tu biti onog klasičnog kontraškog napada. Postavili su se na svu sreću igrači u bijelim kapicama u obrambene zadatke. Vratnica Lasla Tota. 58 sekundi do kraja utakmice. Splitska banka ima 8-7. Aljoša Kunac, 46 sekundi, vidite i sami sada to vrijeme koje teče, da bar teče malo brže, 13 sekundi za napad, treba probat napasti. Maše, viće Matutinović, pa idite naprijed, bio je to prekršaj čak. Šta još mogu učiniti sada igrači Splitske banke, izbaciti loptu negdje bez veze. Ne bili uštedjeli koju sekundu. 32 sekunde do kraja utakmice. Teče vrijeme. Moraju obraniti. Znaju i oni to sami, ali veliki su ovdje igrači ispred gola sada. Splitske banke, veliki igrači koji nose kapice Bečeja. Broj 13, Mario Oreb. Isključenje. Igrač više u posljednjim sekundama. 17 sekundi do kraja. Do kraja utakmice imat će Splitska banka igrača manje. I lovi loptu! Lovi loptu tamo Alen Bošković! Plivaj naprijed, Alene! I to je to! Splitska banka prvi put u finalu Kupa evropskih prvaka. Splitska banka je prvak Europe!
Pa je li to moguće? Jest! Splitska banka! Boš, Slobodna Dalmacija, kako god želite. 60 i nešto godina u Splitu se u tom klubu igra vaterpolo. Nakon 60 i nešto godina sklopila se momčad, mlada, perspektivna, jaka, doveden je trener sa strane, Dragan Matutinović, sve se poklopilo, jučer po Silipo, danas Bečej. 7-6 jučer, 8-7 danas, prvaci Europe. Prvak Europe, Spalato, Split, Splitska banka, majice koje su djelomično imali igrače Splitske banke, oni njihovi ogrtači, sve je to nestalo negdje u publici, sve su to razgrabili navijači, naravno prvi Mario Oreb ovdje na posljedničkom postelju, kapetan, čovjek koji je već 10 godina u prvoj momčadi, a nikada nije igrao veliku utakmicu, veliku utakmicu u Ligi prvaka, u Kupu prvaka. Onda vam to sve govori o iskustvu koje je prevladala ova mlada momčad, koja je jednostavno preskočila nekoliko stepenica, ali zasluženo osvojila naslov evropskih prvaka i zasluženo ovdje sada od čelnika Lene prima, vidimo tu i predsjednika, prima i ove zlatne medalje koje će još dugo sjati i naravno zauzimati itekako počasno mjesto u njihovim vitrinama kod kuće. Dragan Matutinović koji je pripremao ovu momčad, koji je sigurno jedan od najzaslužnijih za ovaj uspjeh, koji je dobro procijenio što mu svaki od igrača može napraviti, što mu svaki od igrača u kojem trenutku smije učiniti, koji je puno puta sa strane igrao sa svojom momčadi. Sada i on prima čestitke čelnika Lene. Svi ostali igrači tamo sada, da ih još jednom spomenem, redoslijedom nije bitno koji su primili, redoslijedom koji nose brojeve, Rebić i Đogaš i Petar Trumbić i Nikša Jajić i David Burburan i Roman Polači koji je jučer isključen u prvoj četvrtini, ali kao da je to njegovo isključenje dalo još dodatnog motiva, još dodatne snage da jučer se pobjedi veliki po sili. Pa onda vidjeli smo i Višeslava Sarića i Nađa sada i Katuru i Barača i Kunca i Boškovića i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, ali zaista je to situacija u kojoj sve to i treneri sada, i Bartičević, i Josipović, i Franceski zaslužili svoj dio kolača. Svaki od njih je dio kolača, dio sebe ugradio u ovu veliku momčad, u ovu momčad koja je na kraju zasjela sa dvije sjajne pobjede od jednog gola razlike, jučer 7-6, danas 8-7 na postolje koje je namijenjeno isključivo samo najboljem u Europi u sezoni 1998-1999. Samo da doživimo, da samo da vidimo i ovaj pokal, ovaj pekar u ruci Marija Oreba.